Veliki pozdrav svima i dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas ću da vam pokažem kako da najlakše napravite tijesto za tortilje. Kad ih ispečete možete ih koristiti kao zamjenu za hljeb uz ručak, doručak ili uz večeru. Pa da krenemo sa pripremom. Tu sam pripremio prvo 350 g brašna tip 500 kojeg dodajem u zdjelu. Zatim ide jedna čajna kašika šećera i jedna mala čajna kašika soli. Sve to miješamo. Tu sam pripremio još polu rastopljenog putera, oko 30 g. Samo da bude malo mekši, znači da se može brže i bolje umutiti. Miješamo. I na kraju ide 200 ml ključale vode. Znači ne tople, nego baš ključale. Vodu ćemo dodavati postepeno. Evo ga. Količina vode uvijek zavisi od toga koliko brašno je spremno da primi u sebe tečnosti, koliko je vlažno, koliki je postotak vlažnosti brašna, od toga zavisi, znači uvijek nekih 5% gore dole je količina vode, međutim to ćete vi vidjeti po osjećaju kad se bude radilo. Ima malo i masnoće, tako da nam za pečenje ovih tortilja na tavi neće trebati dodatno ulje. Ovo treba miješati nekih 10 minuta. Malo je vrelo, ali eto, brže vadimo ruku iz tijesta, ali mora biti vrela voda. Sad ćemo malo da prebacimo ovo tijesto na radnu površinu, da bi ga malo lakše izmiješali. Znači još malo miješamo. Evo, izgleda da neće više trebati ni vode ni brašna, to je to. Samo da se umiješa kako treba i idemo dalje. Evo, tijesto je gotovo, izmiješano. Stavit ćemo ga u posudu. Malo ćemo staviti dole brašna da se ne zalijepi, mada ima masnoće, ne bi trebalo. I ostavit ćemo ga pokrivenog da stoji nekih 15 minuta, ne više. Pa se vidimo. I evo nakon 15 minuta, pošto se tijesto odmorilo, krećemo dalje sa obradom tijesta. Stavit ćemo tijesto ponovno na radnu površinu, naravno stavit ćemo malo brašna. I ovo ćemo tijesto podijeliti na 12 jednakih dijelova. Na pola, pa još na pola i onda svaki na 3. Tako ćemo dobiti 12 tortilja. Sada ćemo oblikovati kuglice i ne čekajući ništa odmah krećemo sa pripremom. Naravno moramo malo obratiti pažnju da se ovo naše tijesto ne suši, pa ćemo ga pokriti ovlaš krpom. I evo sad pristupamo pravljenju željenog oblika. Samo ćemo lagano oklagijom da razvučemo, malo naravno brašna mora biti. Rekli smo masnoće unutra ima dovoljno, tako da se prilikom pečenja neće lijepiti. Tu sam pripremio jedan tanjir prečnika 26, on će nam služiti kao kalup da bi nam sve te tortilje bile iste.
Evo pogledaj kako je ovo tanko. I ovo, pošto se tava dobro ugrijala, sada krećemo na pečenje. Pečemo po minut sa svake strane. Evo odmah stavljamo sljedeću. Za to vrijeme ovu što smo ispekli mažemo samo vodom, ništa više. Vodom mažemo sa dvije strane da se ne osuši. I evo zadnja naša lepinca je gotova. Obavezno je znači posipamo s vodom, pogotovo rubove, s jedne i s druge strane. Ako vam se ovaj video svidio, lajkujte ga i pretplatite se na moj kanal. Sve vas srdačno pozdravljam. Do narednog videa.